danas smo ovdje kako bi još jednom pokazali da znamo čuvati i očuvati ono što je plaćeno krvlju naših najmilijih, ono što je naše i zašto smo se borili. S tugom, ali i ponosom se danas sjećamo naših hrabrih branitelja. S divljenjem i ponosom ih spominjemo. Nitko od nas ih ne smije zaboraviti, jer i dalje žive. U ovom kraju, u pitomoj slavonskoj ravnici, proplancima diljem Hrvatske. Oni su tu, kraj nas i u nama. Neka im je vječna slava i hvala za život darovan hrvatskoj grudi koju su toliko voljeli. Hvala im. Hvala svim našim braniteljskim udrugama. Hvala svim predstavnicima lokalne uprave i samouprave, resornih ministarstava, predstavnicima vlade, svima onima koji 30 godina nakon Domovinskog rata svojim radom i aktivnostima pridonose da ne zaboravimo one slavne dane, ali i probamo se izboriti za bolji život i prava hrvatskih branitelja. Dužno štovanje poginulim hrvatskim braniteljima sada ćemo odati polaganjem vijenaca. Svečanost polaganja vijenaca vodit će bojnik u miru Marko Derežanin. Poštovani hrvatski branitelji, a napose invalidi Domovinskog rata i neposredni sudionici vojne akcije Širinci, dragi gosti i uzvanici, dragi prijatelji, sve vas toplo i srdačno pozdravljam. Čestitam vam 30. obljetnicu uspješno provedene akcije Širinci 92. Članovi udruge veterana 3. gardijske brigade Hrvatske vojske Kune, Nova Gradiška, Slavonski Brod, Vinkovci, Vukovar, Osijek. Zatim članovi udruge veterana Hrvatski branitelj Domovinskog rata 121. brigade Pukovnije Nova Gradiška.